Čitanje Evanđelja gospodina našega Isusa Krista po Mateju, 16. poglavlje, od 13. do 20. stiha. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezareje Filipove i upita učenike, što govore ljudi, tko je sin čovječi? Oni rekoše, jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Ilija, treći opet da je Jeremija, ili koji od proroka. Kaže im, a vi, što vi kažete tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče, ti si, Krist pomazani, sin Boga živoga. Na to Isus reče njemu, blago tebi, Šimune, sine Jonin, jer ti to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar, stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju, i vrata pakana neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima, a što god odriješiš na zemlji, bit će odriješeno na nebesima. Tada zaprijeti učenicima, neka nikomu ne reknu da je on Krist pomazan. Riječ je Gospodnja. Lijepo je znati što drugi misle o Kristu, što crkva uči o Kristu, što su teolozi napisali o Kristu. No ako naše osobno svjedočanstvo o njemu nije ispravno, ništa nam mišljenje drugih ljudi, pa ni crkvenog nauka, neće značiti. Zato Isus naglašava često upravo osobnu vjeru. Tu osobnu vjeru. Što ti osobno vjeruješ. Što ja osobno vjerujem o njemu. I u ovome slučaju je važna osobna vjera, osobno prepoznavanje, poznavanje Krista. Dakako, ta vjera ne može biti proizvoljna i temeljena na nekim našim svjetonazorima. Ona mora biti sukladna pravom Kristovom identitetu. Moramo ga ispravno poznavati. I to doista treba biti naše uvjerenje. Dakle, u tome smislu, naša osobna vjera, ali ispravna vjera, je spasonosna vjera. Ispravna vjera u Krista, Spasitelja, Krista Pomazanika. I o toj vjeri u Krista, o našoj vjeri, tko je doista Krist, ovisi život vječni. A ovo je život vječni da spoznaju tebe, jedino pravoga Boga i koga si poslao Isusa Krista, kaže nam Ivan u 17. poglavlju 3. stih. Što je ovdje doista važno? Je li Petar u fokusu ili onaj kojega je Petar ispovjedio? Gradi li se crkva na Petru ili na Kristu? Petar je ovdje ispovjedio istinu o Kristu. Krist je Mesija, Krist je Bog. To su ključne istine o Kristu koje crkva treba navještati sve dok Krist ponovno ne dođe. I upravo na tim istinama, na ispravnom poimanju Krista, dakle samome Kristu, crkva je utemeljena. On je zapravo stijena. On je onaj koga je Petar ispravno ispovjedio. Ti si Krist. Ti si Krist.